Kada se postavi pitanje što je za vas umjetnost, svako će odgovor oblikovati u skladu sa svojim viđenjem svijeta u kojem živi i radi. U svakom slučaju, slobodno možemo reći da je umjetnost kreativan medij pomoću kojeg možemo manjem ili većem broju ljudi poslati poruku o našim stavovima i pogledima na društvo oko nas. U želji da u umjetnosti i njenom značenju porazgovaramo s renomiranim hrvatskim kreativcem, posjetili smo atelje akademskog slikara Ivice Malčića, koji kroz svoja djela progovara o društvenim, gospodarskim i političkim zbivanjima svakodnevice. Umjetnost je način života. Ono. Od malih nogu želio sam biti slikar, ali od najboljeg crtača u razredu do likovne akademije je ogroman put. Od likovne akademije do umjetnosti je još veći put. Imam jednu sliku na kojoj piše teško je stići do umjetnosti, ali još teže ostati u njoj. Ne? Jer to se tako brzo mijenja da svakih 10 godina su nove stvari, sve, pogotovo još digitalizacija i sve, tako da nije lako, ali evo meni je to sve. Kako nastaju vaše slike? Što vas inspirira? Sad ovaj zadnji ciklus što sam radio, radim ga na novinskom papiru, znači direktno kaširam novinski papir na ove moje iverice i nijedna stranica nije ista. Ne biram stranice, ne idem po redu, iz novina vadim i kaširam. I to mi već potiče s obzirom koje su fotografije na toj stranici, već prema tome onda organiziram kompoziciju i sve. Onda taj novinski papir mi u stvari znači kao kome treba stare novine, ne? Kome treba moja umjetnost, kome treba uopće umjetnost. Na ovaj način Malčić progovara o poziciji umjetnika u društvu i svijetu, kao i o sebi u okviru umjetničkog izražavanja. Puno ironije i samo ironije na tu moje slikarstvo, na taj moj poziv. Moja rečenica je ja sam slikar. To je mantra u stvari, to ja sam sebi osnažujem se, ne da sam slikar, da nisam ni profesor, niti ne znam trgovac, niti ne znam šta. Vidjevši na slikama i slavnog junaka crtanog filma Mickeya Mousea, znatiželjno smo zapitali koja je njegova priča. Da pokažem da nakon 20 godina rada da i dalje mogu napraviti dobru sliku bez obzira na motiv. Mickey Mouse je opće poznat motiv, ne? I mala djeca vide o čemu je to, ali bolje kad se pogleda, tu ima nekih dodataka koji baš ne priliče njemu. I on u stvari je kao moj glasnogovornik, on govori ono što ja u stvari mislim. Ne? Među glasnogovornicima i autoportretima umjetnika nalaze se vrlo slikoviti likovi. Vrtni patuljak, školski učitelj, legionar, trubač. Ovaj scout, neko je mali štreberčić, željan avanture, ne, ali ipak zna što je dobro umjetnosti. Onda ovaj trubač koji je u stvari vojnik umjetnosti, koji širi dobre vibracije, ali trubi broj slike. Nove slike. Znači još uvijek sam tu, živ sam, evo, uživam u svom radu svakodnevno. Ne? Za svakog kreativca postoji djelo koje mu je omiljeno, to jest prvo među jednakima. Zanimalo nas je koje djela Malčić izdvaja kao svoje prvake. Pa evo, od ovih novih su mi, ove tri mi idu zajedno kao žena, dijete, boli glava. Kao, s tim cijenama, u tom konzumerizmu, u tom svijetu u kojem živimo. Ne? To mi je kao neki mali triptih, tvoj mi je totalno osoba. Ne? To su moja žena, moje dijete, dobro, nisu baš doslovno slika, nego kao simboli, ne žena, dijete i glava bolja od tog svega. Biti slikar u tom današnjem vremenu konzumerizma nije lako. Zaključimo s dizajnerskim osvrtom na slike Ivice Malčića. Slike ovih dimenzija i kompozicija izvrsno će se uklopiti u suvremene interijere minimalističkog stila, a naročito u one prostore u kojima umjetnost ima ulogu glasnogovornika. Budući da se radi o dijelima manjih dimenzija od kojih svako nosi određenu poruku, na jedan zid ih možemo grupirati nekoliko, te na taj način ispričati slikarevu priču. Što se tiče okvira, preporučuju se oni jednostavni modernog dizajna. Kreirajte i vi na ovaj način interijer s porukom.